Poštovane gledateljice i gledatelji, drage boksačice i boksači i svi ljubitelji boksa, dobrodošli u 6. emisiju Hrvatski boks. U novih 30 boksačkih minuta upoznajemo vas sa svime što se događalo u i oko ringa na velikom međunarodnom natjecanju Prvenstvu Balkana za seniorke i seniore koje se u 4 dana odvijalo u Boksačkom centru Zagreb. A u Slavonskom Brodu posjetili smo Boksački klub Brod i njihove vrijedne sportaše i trenere koji osvajaju brojne medalje na državnim i međunarodnim natjecanjima. Pa krenimo! Hrvatski boksački savez i Boksački centar Zagreb ponovo su bili domaćini velikog međunarodnog natjecanja Prvenstva Balkana za seniorke i seniore. Okupili su se najbolji iz 10 zemalja jugoistočne Europe, područja iz kojeg su oduvijek dolazili vrhunski boksači. Prvenstvo je bilo sjajna provjera za sve, a posebice za one koji se pripremaju za olimpijske kvalifikacije u lipnju. Hrvatska je na kraju osvojila 4 zlatne medalje, 2 u ženskoj i 2 u muškoj kategoriji, 4 srebrne te 1 bronzu. Čestitke svim natjecateljima, a mi ćemo sada pogledati što se sve odvijalo na Velesajmu. Kategorija do 69 kg Petar Cetinić namjerio se na čvrstog i opasnog Albanca Nurija, koji je i u polufinalu prekidom pobijedio Srbina Toskića. Koliko god srčano napao, Riječanin je naletio na zid. Već u prvoj rundi primio nekoliko opakih udaraca Albanca, u drugoj mu se moralo i brojati, a nakon nove razorne serije Nurije, zateturao je i ostao na podu. Cetiniću pripada srebro. Albanski nokauter je novi prvak Balkana. Dobro sam krenuo, bio sam spreman, osjećao sam se odlično. Protivnik je bio čvrst, dobro, odradio sam prvu rundu malo lakše, išao sam da drugu stisnem. I šteta, tu je prošla su neka dva udarca. Onaj prvi udarac jer je bio jak, jel te možda dekoncentrirao? Mislim, našao sam se na podu, ali dobro sam se osjećao, bio sam dobar, mogu sam nastaviti. I ne znam, poslije sam dobio udarac i šta je, to je boks, ne možeš reći. Naravno. Sad sam dobro, odlično, nije. Naravno, finale svakog natjecanja je veliki uspjeh, tako i za vas biti u finalu jednog ovako velikog natjecanja. Svakako, pobjedio sam malo prije odlično Kosovara, dečko je stvarno dobar, je bio je strašan meč. Tako da zadovoljan sam tom izvivo. Sad šteta što finale bar nije išlo do kraja. Mislim da je ovaj dečko odličan i da bi dao dobar meč. Ali šta je tu je. Noa Ježek imao je težak put do finala. U kategoriji do 75 kg pobjedio je predstavnike Crne Gore i Srbije. A najteži suparnik dočekao ga je u borbi za zlato. Vrlo čvrsti i snažni udarač Albanac Bečiri. U potpuno izjednačenom meču Noa nije uspio nametnuti inicijativu. Prve dvije runde bodovane su iskusnijem Albancu i koliko god Ježek pokušao sve u završnoj rundi, podijeljenom odlukom sudaca 3-2, pobjeda i titula pripali su Bečiriju. Pa evo, prvu rundu sam ušao malo sporije, nisam bio baš zadovoljan s prvom rundu, jer sam znao da je dečko eksplozivan, ali drugu i treću sam bolje koristio noge i tu sam zadovoljan, ali ta prva runda me koštala meča. U vašem govoru tijela niste nezadovoljni ovim drugim mjestom? Pa definitivno da bi bio zadovoljni i da bi bio sretniji da sam prvi, ali više se fokusirao na svoju izvedbu. Tako da drugu i treću rundu sam stvarno zadovoljan, na prvu baš i ne. Što je falilo po vama, onaj dio koji je bitan za pobjedu i za zlatnu medalju? A falio mi malo više osjećaj da sam agresivnije ušao prvu rundu. Riječanin Uremović imao je dvije teške borbe do finala. Prošao je Makedonca Etemija i Slovenca Starešinića. A u okršaju za zlato dočekao ga je iskusni majstor Miron Čikov, ruski boksač u reprezentaciji Srbije, koji je držao kontrolu od prve runde. Snažni i vrhunski tehnički školovani Rus, snažnim udarcima u tijelo prolazio je kroz gard Uremovića. Matej je pokušao sve, no Miron Čikov je bio bolji i zasluženo slavio jednoglasnom odlukom 5-0. Imao sam 3 meča, nisam zadovoljan kako sam odradio cijeli turnir, pogotovo zadnji meč. Prvi meč sam imao meč sa
Makedoncem i pobjedio sam i nisam bio zadovoljan već prvi. Jučer polufinal i sa Slovencem, Slovenac tek počeo, nije neki boksač, isto nisam zadovoljan i pala mi je tu koncentracija dosta i nisam uspio vratiti fokus evo sve do finala. I koliko je ostalo snage za finalni meč protiv Rusa sa srpskim državljanstvom koji je bio dobar? Pa bio je dobar, ali nije bio on toliko dobro koliko sam bio loš. Bio sam spreman i to fizički ne mogu reći, nego nisam se uspio vratiti psihički. Nisam ušao dobro u turnir, nisam se uspio vratiti u fokus do finala. Nisam bio skoncentriran na meč, nisam se dobro ni prije meča, nisam uspio i nisam ništa ni radio u meču, tako da nisam zadovoljan sa cjelokupnim turnirom. Naš odlični teškaš Toni Filipi postao je prvak Balkana u izjednačenom meču protiv Albanca Lacija. Filipi je s distance direktima skupljao bodove kroz sve tri runde. Neutralizirao je nasrtaje jakog Albanca i podijeljenom odlukom sudaca slavio je zasluženo sa 3-2. Zadao je više čistih udaraca, obranio se od jakih krošea Lacija i dodao novo zlato u bogatu kolekciju. Pa evo, prvo da, medalja na Balkanskom prvenstvu. Na prošle godine nisam bio na Balkanskom prvenstvu, ove godine sam prvi put na Balkanskom prvenstvu i evo, hvala Bogu, zlatna medalja je tu. Nažalost, bilo nas je malo, bili smo samo trojica, tako da sam direktno bio u finalu. Tu mi opet, kao što sam i govorio u prošlim intervjuima, fali malo nedostatak mečeva u ovoj godini. Znamo i svi kakva je godina. I evo, protiv Albanca u finalu koji je pobjedio Slovenca u polufinalu. Nezgodan Albanac, čvrst, ali evo, uspio sam pobjediti. Dobre. Kako se snalazite sa sparing partnerima i kako ih nalazite? Očigledno da je tu malo poremećaj u tome i da je teže doći do sparing partnera. Pa je, zbog prelaska granica i svega. U Hrvatskoj ih je, nažalost, u mojoj kategoriji isto jako malo i tu smo i konkurencija, ali mislim pomažemo jedan drugome uvijek. Ali najviše to, korona je problem, ne možemo dovoditi baš strance, ne možemo ići. Odemo tu i tamo, ali ne možemo baš često, ko prije smo stalno bili po Austriji i Sloveniji ili bi doveli njih tu. Tako da većina u klubu odrađujem sparinge, ima nas 3-4 teškaša smo u klubu. Pa eto, mislim, međusobno, a već smo se naučili i sve, ali eto, pomažu mi svi iz kluba. Hrvatski prvak u super teškoj kategoriji, Marko Milun, u furioznom je naletu postao prvakom Balkana. U polufinalu je nokautirao reprezentativca Bosne i Hercegovine, Pešteka, a u finalu snažnog i iskusnog prvaka Srbije Vladana Babića. Milun je uraganski ušao u meč, krenuo u silovite napade i već u prvoj rundi zadao nekoliko strahovitih udaraca Babiću. Nakon jakog desnog direkta i vezana dva lijeva krošea, Babić je zateturao i treneri su odmah ubacili ručnik i poštedili ga težih posljedica. Milun u vrhunskoj formi najavljuje olimpijske kvalifikacije u lipnju u Parizu. Pa evo, nakon par poraza koje sam imao za redom, mislim da je napokon sjelo ovo što radi moj trener već protekle 4 godine od kad sam počeo trenirati boks. I mislim da je to sada sve sjelo na svoje mjesto i da će sad ovako nastaviti sa istim nizom. Protekli period je bio turbulentan. Koliko ova pobjeda će na vas djelovati u smislu samopouzdanja? Pa dosta će mi djelovati, ali posao za mene nije gotov. Za mene je tek pravi posao za mjesec dana i manje od mjesec dana u Parizu i zato se spremamo, zato živimo i nadamo se olimpijadi i Tokiju. Ušli ste u ring vrlo koncentrirano, a u ringu ste bili agresivni, maksimalno se vidjelo kod vas da ste željni boksa i pokazati maksimalno svoju kvalitetu. Pa zadnjih par mečeva sam loše odradio jer sam se, ajmo reći, tražio nakon onog poraza u Bugarskoj, nisam htio da se to opet desi nikad. I poslije toga sam imao još 2 meča na kojem sam se isto tražio, nisam od boksa najsjajniji. Međutim, evo, danas se vidjelo da je to već cijelo sve na svojem mjestu i da će u budućnosti biti ovako. Pripreme dalje, u kojem smjeru idu? Već u srijedu mi dolazi Petar Milas iz Splita na sparinge. Prošli tjedan sam sparirao sa Dušanom Veletićem koji se isto priprema za profi boks, za meč u Majamiju. I samo sparinzi do kraja, Babić se oporavio. Samo sparinzi i sve će doći. U ženskoj konkurenciji Sara Kos nakon trijumfa na beogradskom pobjedniku okrunila se zlatom i u Zagrebu na prvenstvu Balkana za seniorke i seniore.
Naša prvakinja iz boksačkog kluba Petar Zrinski u sjajnom uzbudljivom meču s velikom suparnicom Jelenom Janičijević iz Srbije slavila je jednoglasnom odlukom sudaca 5-0. Rekla bi da je stvarno bio jako, jako težak meč, zahtjevan meč, ali... Koliko je bio različit u odnosu na Beograd? Pa, usudila bih se reći dosta, zato što je ona stvarno bila spremnija. Pokušavali su nekako nivelirati tu moju tehniku i taktiku, ali evo, ja sam prilagodljiva, pa nisu uspjeli. Očigledno da ste se i vi odlično pripremili u ovoj pauzi između Beograda. U biti, što je bilo nešto novo ili ono što možda nismo vidjeli u Beogradu? Pa, apsolutno ništa nije bilo novo, samo što ja sam eto tako prilagodljiva prema svim borcima, ali sad smo samo tempirali, održavali smo formu, dakle da ne u tih 10 dana što je prošlo beogradskog pobjednika, da ne izgubim formu i to je to. U prošlom intervjuu ste rekli da ste se posebno, da ste imali poseban stil za visoke protivnice. Kako je to bilo u Zagrebu, jer je bio isti stil ili je bilo nekakvih promjena? Tako je, nije bio isti stil, možda prva runda samo sam ja išla pritis naprijed, ali ona je dosta čvrst borac i dosta izdrživ borac i ima dosta godina što se na njoj vidi, znači da je dosta zreo borac, tako da sam morala malo više na kontre ići i više boksati unazad, onako Muhammed Ali stil. Splićanka Marija Malenica dodala je još jedno zlato. Okrunila se titulom prvakinje Balkana u kategoriji do 60 kg. Splićanka Marija agresivno je napadala, a isto tako je uzvraćala reprezentativka Srbije. Pljuštalo je s obje strane. Marija nije dopuštala inicijativu srpskoj boksačici, a u izjednačenim serijama s jedne i druge strane, Malenica je ipak pronalazila koji udarac više i zasluženo postala prvakinjom Balkana podijeljenom odlukom sudaca 4-1. Olimpijska kandidatkinja Marija Malenica proglašena je i najboljom boksačicom prvenstva Balkana. Pa evo, još sam malo pod dojmom, ali nisam baš prezadovoljna sa svojom izvedbom. Mislim da je meč bio lila i da je moglo ići iskreno na njenu stranu. Mogla sam to malo bolje odraditi, ali želja me vodila i išla sam u opasne izmjene koje su mogle završiti, kažem, na drugu stranu. Koliko ste imali mečeva na ovom prvenstvu? Samo jedan, nažalost. Bilo nas je samo tri u kategoriji, tako da moja protivnica je pobijedila jučer Grkinju i danas sam ja bila s njom. Pokazali ste iznimnu formu, evo pokazujete i dokazujete to u zadnje vrijeme. Očigledno da ste maksimalno unutra u treningu u boksu. Da, maksimalno sam u boksu, s tim da još je ovo građenje forme, tako da ovo danas definitivno nije 100% fizički, ani tehnički. Kratko za naše gledatelje, posebno mlađe, recite nam nešto o klubu, kakva je atmosfera, kakva je ambijent u klubu? Atmosfera je toliko dobra da sam ja se vratila u Hrvatsku iz Londona i zezancija, učenje, kroz jutro treniramo boksa, na večer snagu ili tehniku, tako da atmosfera je stvarno, ne može biti bolja. I to pokazujete na natjecanjima, na vrhunskom nivou? Pa ja se nadam. Recite dalje vaše akcije, za što se pripremate i što slijedi dalje? Sad nas slijedi kvalifikacije za olimpijske igre u Parizu, a prije toga možda ćemo imati neki meč ili kamp, tako da to je najvažnije, 4.6. kvalifikacije. Naša olimpijska kandidatkinja, mlada Nikolina Čačić, borila se svom snagom protiv iskusne i čvrste reprezentativke Rumunjske, Klaudije Nekite, nositeljice medalja s europskog prvenstva. Pokušala je nametnuti inicijativu, a Rumunjka je iskusno uzvraćala, pronalazila pukotine za snažne udarce, pa je u drugoj rundi nakon snažne kombinacije Rumunjke sudac morao i brojati Nikolini. Naša prvakinja uložila je sve. Rumunjka je bila prečvrsta i preiskusna da bi dopustila preokret. Predsjedniče, evo spušten je zastor na prvenstvu Balkana. Kako ste vi zadovoljni uspjesima naših boksača? Pa uspjesima našim boksača sam zadovoljan. Kao što ste vidjeli ova 4 dana, bila je jedna plejada boksača, što muški, što ženski. Zaista smo uživali u dosta kvalitetnim borbama, a nadamo se u budućnosti da će biti još kvalitetniji.
a naši boksači su dali svoj maksimum, što je najvažnije u toj cijeloj priči. Borili su se do kraja, bilo je padova, uspona, a kao što ste mogli da vidite od superteškaša našega Miluna koji ide na kvalifikacije, nama je važno da je on dobar meč pokazao. Toni Filipi isto odličan. Uremović je imao jako teškog protivnika, srbijanskog Rusa kojeg su doveli da bi im osvojio medalju na svjetskom prvenstvu. Mladi Noaj Ježek bio je na nivou isto odličan. Nažalost, Cetinić, on je pao od jednog zalutalog udarca. Marija Malenca je bila borbena, srčana, ne baš neka kvalitetna borba, ali to je tako kako je. Malo više smo očekivali od Nikoline Ćačić, koja je samouvjereno ušla u ring, no međutim, evo, vidjeli ste, Rumunka je ipak na kraju bila bolja, ali kad saberemo sve dojmove, možemo da dođemo do jednog zaključka. Jedna dobra priredba od 4 dana. Hrvatski boksački savez se zaista trudi u zadnje vrijeme da našim boksačima obezbijedi što više turnira, što više da boksaju. Mislim da naši boksači nikad u povijesti hrvatskog boksa nisu boksali nego što boksaju zadnjih mjeseci i godina. I nadamo se da će to doprinijeti određenim našim rezultatima, da pojedini naši boksači izbore na olimpijadu. To bi nam bio vrhunac našeg grada, a pogotovo ako bi neko donio medalju. Slavonski Brod oduvijek je bio rasadnik vrhunskih sportaša i sinonim za kvalitetan boks u Hrvatskoj i izvan nje. Brodski boksači godinama nižu brojne uspjehe u svim kategorijama na državnim i međunarodnim natjecanjima, a bore se i u reprezentaciji pod hrvatskom zastavom. Posjetili smo ih u gradu na Savi, njihovoj borbenoj bazi, boksačkom klubu Brod, gdje treneri neumorno rade s mladim boksačima i pripremaju ih za buduće uspjehe. Boksački klub Brod je osnovan prije 12 godina i konačno smo dobili svoju gradsku dvoranu, u dvorani Vijuš. Konačno imamo, dosta smo trenirali po raznim skladištima i podrumima, godinu i pol dana se nalazimo u ovom prostoru. Napravili smo konačno i boksački ring koji vidite za mene. Košta nas je dosta, 30.000 kuna, ali evo, imamo pravi boksački ring za trening, da se može na njemu sparirati pravilno i kvalitetno pripremiti za mečeve. Eto, napravili ste dosta kvalitetnih vrhunskih rezultata, pogotovo Gabriel Veočić koji će razgovarati s nama malo kasnije. A pohvalite nam se rezultatima. Da. Pa evo, prvo ime kluba je Gabriel Veočić, to je moj sin. On trenira jako dugo, tako reći, od kad je prohodao. Imamo 3 evropske medalje i sa seniorskog svjetskog kupa brončanu medalju. Ujedno je bio i vice prvak Europe juniorski i to je ime, prvo ime kluba, a on će kasnije o svojim rezultatima reći. Ali vi ste bili vrhunski sportaš, boksač, čija je karijera kasnije otišla na akademskom nivou, a također i trenerski. Pa da, ja sam počeo 1993. se baviti boksom, bio sam 4 puta državni prvak seniorski. Poslije sam upisao kineziološki fakultet gdje sam završio visoku stručnu spremu i počeo sam se baš razvijati samo u boksu, u trenerskim vodama. Bio sam i trener, izbornik juniorski i mlađi seniorske reprezentacije. Zadnje 4 godine sam izbornik za mlađe seniore koji sam Hrvatsku donio 10 evropskih medalja. Od tih 10 je Gabriel Veočić donio 3. Imamo niz slučajeva gdje otac trenira sina, gdje je u konačnici uvijek uspjeh, tako i kod vas. Pa nam malo recite o odnosu roditelj i sin i trener i sportaš. Mi čim se probudimo, odmah počnemo pričati o boksu, šta treba trenirati, kako treba trenirati danas, zašto treba tako trenirati i šta nam je bilo u prijašnjem meču, šta nam je falilo i koje su nam greške da to što prije možemo ispraviti i na čemu trebamo raditi. To nam tako svako jutro se budimo i razmišljamo samo o boksu. Znači jutarnji briefing. Da, jutarnji briefing skroz traje do navečer, do treninga i evo, čitav dan samo o boksu pričamo.
Prvo ime boksačkog kluba iz Slavonskog Broda je Gabriel Veočić, koji postiže vrhunske rezultate kako na državnim natjecanjima i turnirima, tako i na europskim. Gabriel, idemo na sam početak. Kako je krenula ljubav prema ovom sportu? Kako ste vi završili ovom sportu i one prve dane, početke, kako je to krenulo? Pa od malena sam gledao kako moj otac nastupa i u Slavonskom Brodu i dalje i šire. Išao sam s njim po natjecanjima dok se još bio dijete i tako sam zavolio sport i poveo me na trening i tako sam počeo boksati. Eto, trening po trening i došli ste do 8 naslova prvaka Hrvatske. 3 puta ste osvajali evropske medalje i niz drugih medalja. Puna soba je vjerojatno vaših trofeja. Naravno, evo ja sam 9 puta državni prvak Hrvatske, 3 puta sam osvojio evropsku medalju u mlađim dobnim skupinama. Evo sad sam uzeo i prvu seniorsku veliku medalju, to sa svjetskog kupa, brončanu medalju i eto nadam se da ću ove godine još uzeti i evropsku i svjetsku medalju. Prošla su 2 kola Hrvatske boksačke lige, kako ste vi zadovoljni s nastupom u tim kolima i recite nešto o tome svojim predstavnicima. Pa odlično, bila su 2 nastupa prve Hrvatske boksačke lige. Ja sam boksao jednom, prvi put nisam imao protivnika, drugi put sam pobjedio. I bila je odlična organizacija, dogodilo se u Zagrebu, na Velesajmu, u boksačkom centru, bilo je odlično. Evo isto pitanje kao i vašem ocu, kakav je odnos na treningu općenito? To je odlično, i trener i otac imaju više vremena kako bi neku taktiku napravili za sljedećeg boksača ili kako bi popravili svoju formu. Više vremena mogu i kod kuće pričati o tome i u klubu i mogu trenirati kod kuće kad god uhvate vremena. Dakle, to je odlično za sportaša. Sve je više članova u boksačkom klubu Brod i zbog toga je potreban i veći broj trenera. Gospodine Mario, eto, vi imate 2 djece u boksačkom klubu Brod, pa nam recite malo kakav je ambijent ovdje, kako je trenirati, odnos trener prema vaše djece. Ambijent kao ambijent je ok, djeca su vesela, imaju volju za treningom, znači dolaze redovno djeca. Ja kao roditelj guram koliko mogu s posla svaki dan, naravno, da djeca dobiju samo volju, to mi je bitno. Kako reagiraju djeca na Gabriela kad imaju jednog vrhunskog sportaša, boksača, kad im on u originalu pokazuje vježbe i kako reagiraju na njega i on na njih s obzirom na svoje nekako iskustvo pa da im to prenosi na njih? Na njega kako gledaju? Gledaju, ajmo reći, djeca kao da imaju filmsku neku zvijezdu. I on im je uzor u biti i svi se trude radi njega. Kad je on tu, normalno da svi oni odmah svi lete tu u dvoranu i to je to. Ana, kako je počela ljubav prema boksu? Kako, evo, veseli nas da i djevojke treniraju u boks? Pa to inače bilo od malena, u obitelji uvijek bio boks najdraži sport. Uvijek smo ga gledali i kad je brat došao na boks, ja sam se zaželjela i došla je. Koliko dugo treniraš? Tek 2 mjeseca. Tek 2 mjeseca. Jesi naučila nešto? Pa, jesam. Jel ti je Gabriel pokazao ono što on zna i što dobro radi? Prvi smo trening imali njega kao trenera i pokazao nam je osnovne stvari. Poslije smo uz trenera učili druge još osnovnije. Koliko puta tjedno treniraš? Ja inače imam 3 puta trening, ali ja dolazim na ove starije ponekad i ostanem možda negdje 4 sata. U koju školu ideš? 6. razred još u Đuro Pilar. I kako usklađuješ eto, treninge ovdje naporne i školu? Pa ide lagano, dovezu nas, budemo tu, nama je vamo zabavno, imamo i društvo, im sport koji volimo. Ja sam Gabriel Babić. I volim trenirat boks. Kad odrastem, bit ću veliki boksač kao naš Gabriel Oreočić. Ovo je naš Šimun, moj prijatelj Šimun. Šimun Tvrdojević. Pa ja sam se malo prije upisao i sviđa mi se jako.
Neumorni ritam boksačkih natjecanja nastavio se i prošlog vikenda na prvenstvu Zagreba. Boksački centar Zagreb ponovo je u punom pogonu, a već ovog vikenda očekuje nas smotra mladih boksača na prvenstvu Hrvatske za mlađe kadete i kadete. Evo ga danas smo počeli sa polufinalnim mečevima prvenstva Zagreba i sutra slijede finalni mečevi. Što je u ovim otežanim uvjetima, znači radi pandemije, odlično zbog toga što smo dali dečkima mogućnost da i dalje nastave s natjecanjima, normalno ovi koji smiju, samo zato da ih održimo u sportu i zato da mogu stvoriti, znači, nekakve uvjete za daljnji razvoj što se tiče međunarodnih turnira, znači razvoja njihovog sportskog iskustva. Koliko su programi usmjereni Zagrebačkog boksačkog saveza prema mlađima? Pa općenito Zagrebački boksački savez isključivo je, znači, fokusiran na rad sa mlađim dobnim skupinama i stvaranje vrhunskih sportaša. Kada oni, znači, dosegnu tu razinu da postaju vrhunski sportaši, onda ih u pravilu preuzima Nacionalni savez, a u manjem dijelu ih prati Zagrebački boksički savez ili njihovi matični klubovi. Evo, i mlađi i stariji imaju mogućnost zaista trenirati i natjecati se u odličnim uvjetima ovdje na Velesajmu u Boksačkom centru Zagreba. Je, ovaj centar zbilja je čudo što se tiče uvjeta koje nudimo našim sportašima i kao jedan od najvećih i najljepših centara uopće u Europi. I svi koji dođu u ovaj centar, znači izvana na naše turnire koje organiziramo, znači, su oduševljeni kako taj centar izgleda i šta nudi za jedan kvalitetan trening, odnosno za natjecanje naših sportaša. Drage gledateljice i gledatelji, hvala vam što ste ponovo bili s nama u ringu. Pozdravljamo vas do sljedeće emisije koja je na rasporedu u srijedu 2. lipnja, kada naše najbolje boksačice i boksače očekuju prijelomni dani, kvalifikacije za olimpijske igre u Parizu. Do tada možete nas pratiti na web portalu Hrvatskog boksačkog saveza i Facebook stranici Croatian Boxing Federation. Pozdrav!